sve nove, poželjno i stari, korisnika sredstava programa ruralnog razvoja te cijenjene predstavnike medija. Ovom prilikom bi zamolila... Dakle, iz mjere 4 imamo 11 korisnika. Također, iz mjere 7 programa ruralnog razvoja koja je namijenjena financiranju lokalne infrastrukture, operacije 741 društvene infrastrukture, imamo nekoliko korisnika, 9 ugovora danas imamo vrijednih 51 milijun kuna. Također, ovdje dajemo poruku i našoj Sisačko-moslavačkoj županiji, koja je preživjela iznimno teško vrijeme, ne samo u posljednje 2 godine, od trenutka potresa koji je zadesio 29. prosinca 2020. godine, nego unatrag, pa sad već gotovo 2 desetljeća. I krenut ćemo i na nešto napredniju poljoprivrednu infrastrukturu. Dobrodošli svi vi koji imate inicijativu, kreativnost, ideju kako biste razvili nešto drukčije aktivnosti na poljoprivrednom gospodarstvu.